troškove. Tako da kažem, posle 10% se diskriminacira iz proračuna. Što se tiče druge mjere, to je znači mjera besplatnog javnog prijevoza, odnosno financiranog iz gradskog proračuna za sve osobe starije od 65 godina. Mi smo već prošle godine digli cenzus na preko 500 eura kako bi preko 20.000 Zagrebčana ostvarilo to pravo. I znači, stalno smo dizali sve više i više građana kako bi ih obuhvatili tom mjerom, jer je ključna stvar za starije sugrađane, ako nemaju pristup javnom prijevozu, zapravo imaju jako veliki rizik od socijalne isključenosti i pristupa bilo kojim drugim uslugama, socijalnim, zdravstvenim i tako dalje. I time se Zagreb sada pridružuje drugim gradovima gdje nema predizborne kampanje. A to su Lisabon, Madrid, Ljubljana, koji nam je tu obližnji grad, Budimpešta, isto tako, Prag. Oni svi imaju za građane starije 65 godina besplatan javni prijevoz, e sada imaju Zagreb. Zašto? Moram i to reći, mi smo tu povećali taj broj za preko 100.000 građana. Sad će 160.000 građana od lipnja imati besplatan javni prijevoz, što vam je populacija cijelo Splita. Ove izbore izlazimo sa vrlo jasnim ciljem, a to je da u naredne 4 godine promijenimo Hrvatsku u zemlju kako smo do sada samo zamišljali. Da bismo to napravili, pokazali smo kojih 13 radnih koraka trebamo poduzeti, ali isto tako predstavili smo naš program kroz više od 130 prioriteta u svim ključnim razvojnim područjima, a poseban naglasak smo u našem programu u svim tim područjima stavili na ljude. Rekli smo da je nakon 30 godina što imamo svoju zemlju, nakon 30 godina u kojima smo imali neke velike izazove od rata, obnove nakon rata, ali isto tako evropskih integracija, da je sada napokon došlo vrijeme za ulaganje u ljude, da je došlo vrijeme da sve one potrebe koje čekaju 30 godina dođu sada na red.